Dakle, SDP, odnosno Narodna koalicija, što se tiče povezivanja tržišta rada i obrazovnog sustava, misli slijediti ono što je zacrtano strategijom, jer strategija je obvezujući dokument za sve političke stranke, a ne samo za SDP i Narodnu koaliciju, odnosno barem bi tako trebalo biti. Strategija predviđa čitav niz mjera kako bi se to moglo poboljšati, s time da moram naglasiti da naravno nije jedini cilj obrazovanja zadovoljavati tržište rada, obrazovanje ima i neke druge ciljeve, no sad se bavimo samo ovom temom. Dakle, mislim da bi u prvom redu trebalo formirati neko tijelo, neki forum gdje bi gospodarstvenici mogli izravno komunicirati sa Ministarstvom znanosti, obrazovanja i sporta i razgovarati o problemima koji muče jedan i drugi sustav kako bi se oba ta sektora što bolje uskladila. To je samo jedna inicijalna ideja koju bi trebalo provesti. Međutim, postoji čitav niz drugih mjera, recimo kada je riječ o visokom obrazovanju, treba provesti programske ugovore, treba provesti mrežu, odnosno izraditi mrežu visokoobrazovnih institucija i mrežu studijskih programa. Što to znači? Treba analizom ustanoviti u kojim područjima imamo previše studijskih programa, previše studijskih mjesta, koji studijski programi su potpuno zastarjeli ili neprilagođeni potrebama tržišta rada. To treba promijeniti. Naravno, za te stvari treba vremena i tu je potrebna suradnja akademske zajednice, odnosno sveučilišta i veleučilišta, to nije nešto što se može dekretom nametnuti. Kada je riječ o strukovnom obrazovanju, tu mislimo da je važno zahtijevati da se mora učiti na radnom mjestu. Hoće li to biti dualno obrazovanje gdje se dio radnog vremena provodi na radnom mjestu u nekoj radionici ili u nekoj firmi, za što bojim se ne postoje uvjeti da sve učenike tako školujemo, ili će se opremiti neki centri kompetentnosti, kako ih strategija naziva, sa adekvatnom opremom i u njima zaposliti adekvatni nastavni kadar. To ostaje još vidjeti koji bi bio omjer jednog i drugog modela, ali to su u svakom slučaju dva načina gdje bi učenici onda stekli potrebna praktična znanja koja bi im omogućila da se mogu odmah uključiti u tržište rada, odnosno raditi ono što se od njih očekuje nakon školovanja. Isto tako mislimo i za studente da bi trebali provoditi dio vremena u praksi, stjecanju praktičnih znanja u onoj struci kojom se bave, dakle i to bi imalo isti takav rezultat.